Mirovine, kako je vaše gledište? Evo ja ću o tome, dobar dan svima. Dakle, mi ćemo danas raspravljati o mirovinama koje su određene ili, dakle, ostvarene po posebnim propisima. Riječ je o otprilike, evo reći ću točno, 185.000 umirovljenika, što čini 15% naše umirovljeničke populacije. Meritum zakona o kojem danas raspravljamo je vrlo, vrlo jednostavan. Svojedobno su te mirovine određene po posebnim propisima bile smanjene i ovaj današnji zakon predlaže da se to smanjenje isprvo prepolovi, a od 1. siječnja 2024. i ukine. Drugim riječima, te mirovine će se zapravo povisiti i poboljšat će se materijalni položaj umirovljenika koji primaju mirovine po posebnim propisima. Samo po sebi to i ne mora biti toliko sporno ili kontroverzno. Problem je međutim u tome da je ta skupina povlaštenih, idemo to tako reći, umirovljenika vrlo, vrlo heterogena. Trebamo imati na umu da s jedne strane u toj skupini koja čini čak 15% naše umirovljeničke populacije imamo i saborske zastupnike i bivše suce Ustavnog suda i akademike, i hrvatske branitelje, ali isto tako imamo i neke od najsiromašnijih radničkih skupina poput radnika istarskih ugljenokopa Labin, poput radnika koji su bili izloženi azbestu itd. Dakle, ono što mi smatramo da je problem s ovim zakonom je to što se po ne znam koji put tim mirovinama koje su obračunate i određene po posebnim propisima pristupa nediferencirano. Dakle, ono što je bitno je da se njima treba pristupiti diferencirano i da se treba gledati zapravo o kojoj skupini se konkretno radi. Drugi, još veći problem je taj što ovaj današnji zakon, kao i niz naših prethodnih rasprava u Saboru, uopće, de facto, ne tangira ili ne tretira onu centralnu skupinu naših umirovljenika, onih 85% naših umirovljenika čiji materijalni položaj je nesumnjivo mnogo, mnogo teži nego što je materijalni položaj ovih umirovljenika koji imaju mirovine obračunate po posebnim propisima. Ja ću reći samo dva podatka koja su, recimo, ja mislim, dovoljno ilustrativna, dovoljno indikativna. Imamo preko pola miliona umirovljenika, od njih 1.227.000, dakle preko pola miliona umirovljenika koji su zaslužili starosnu mirovinu. Dakle, primaju mirovinu bez ikakvih redukcija. Dakle, ne radi se o prijevremenoj, ne radi se o obiteljskoj, ne radi se o invalidskoj. Radi se, ajmo kazati, o punoj starosnoj mirovini. Tih preko pola milijuna umirovljenika sa prosječno 32 godine staža prima mirovinu u prosjeku 477 eura. To je tek nešto više od 40% prosječne plaće, apsolutno nedopustivo u bilo kojem sustavu. Dakle, neshvatljivo je da mi ponovno danas u Saboru raspravljamo o nekom partikularnom problemu, pristupamo rješavanju mirovinskog sustava ili problema mirovinskog sustava točkasto, a ne bavimo se onom suštinom, ne bavimo se zapravo svima. To je, dakle, jedna stvar koju sam htio istaknuti. Druga stvar koju sam htio istaknuti jednako ili podjednako ilustrira ovaj problem, a to je taj da ako ste vi za vrijeme čitavog svog radnog vijeka primali prosječnu plaću u Republici Hrvatskoj, mirovina koja će vam biti obračunata po zakonu će biti niža od najniže. Drugim riječima, najniža mirovina koja je par excellence socijalni instrument, najniža mirovina se zapravo primjenjuje i na one radnike koji su za čitavo svoje karijere ostvarivali prosječnu plaću. To je o čemu smo htjeli govoriti i to je zbog čega smo nezadovoljni samo ovako skučenim pristupom današnjeg rasprave. Hvala.